se niko nije javio. Ja inače mislim da takvi poslovi ne mogu biti kampanjske naravno. To je trajan posao svih tijela, pa ako hoćete i tijela progona u Republici Hrvatskoj. I oporba pokušava jasno u ovom trenutku na tim temama pridobiti koji politički poen. Tijela su ona koja vode postupke, koja su za to zadužena. A čini mi se da je ovdje i previše pokušaja utjeca na neovisnost hrvatskog pravosuđa i dovođenje u fokusa tema kako bi se jasno što je moguće više naškodilo vladi, prije svega jasno da je Hrvatskoj demokratskoj zajednici. U tom kontekstu to tako i promatram i ja imam i previše obveza u ovih 20 dana da se mogu fokusirati na rad oporbe. Kao što znate, nisam nego 19 dana već sam jednom bio u Saboru zbog interpelacije o obnovi, a već je došla stila i druga. Tako da se na taj način pokušava mene i moje suradnike defokusirati onoga što radimo. Trebali smo stalno odgovarati na prijedloge, a manje se baviti onime čime smo pozvani. A ja mislim da građani Sisačko-moslavačke županije očekuju od nas da smo tu s njima, da razumijemo probleme, da ih rješavamo, a na oporbi je da na način kako misli da je najprimjereniji nas u tome ometa. To je njihova očito jedina agenda ovih dana i u tom kontekstu je premijer i govorio o temi i ne temi. Tu ja se slažem da je nama raditi, raditi to na istražnim tijelima, ali kažem ne kampanjski, ne pod utjecajima oporbe, ne samo ih prozivati za eventualne afere koji se tiču vladajućih, nego ima svugdje i pa ih učete na ovom prostoru u Hrvatskoj slučajeva koje treba do kraja procesuirati. Međutim, ne čujem da oporbu takvi predmeti interesiraju, pa onda takav stav premijera i moj osobno čini se da je potpuno primjeren u trenutnoj situaciji.